Dobro večer, u Dnevniku gledajte. Još jedan nesretan slučaj u Bosni i Hercegovini. Tragedijama rudara, nažalost, nikad kraja. Četvorica mladića ostali zatrpani na površinskom kopu Dubrave nakon što su sinoć oko 23 sata obrušio ogromni zemljani sloj. Dok ljudi ginu, političari sastanče. Još jedan u nizu sastanaka lidera sa ciljem formiranja vijeća ministara. Bosna i Hercegovina ima mogućnost u naredne 2 godine pokrenuti postupak revizije presude za genocid Haškog suda pravde. Hoćemo li to i učiniti? Pripremili smo i razgovor sa Svetlanom Cenić, koja smatra da će britansko-njemačka inicijativa donijeti nešto pozitivno Bosni i Hercegovini, ali kaže da se mi ponašamo kao da Bosna i Hercegovina prima Europsku uniju, a ne obratno. Kaže da se boji kako će i ovim se samo još kupovati vrijeme rješavanja problema. Više u Dnevniku. Sa 12 glasova za i 3 suzdržana, Bariša Čolak novi je predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Za prvog zamjenika predsjedavajućeg imenovan je Ognjen Tadić, kojeg je predložio Klub srpskog naroda, dok je za drugog zamjenika predsjedavajućeg Doma naroda izabran Safet Softić. Mi smo u periodu 2011. godine pa nekoliko godina poslije toga u sastavu koji je također bio vezan za ove stranke koje i danas čini rukovodstvo Doma naroda napravili dosta dobar posao. I taj posao je bio takav da su svi, pa javnost prije svega, gledali u Dom naroda kao u mjesto gdje se razumno donose odluke i mjesto odakle u tom periodu nikad nijedan problem nije nastao za bilo kog čovjeka koji živi u ovoj zemlji. Ja sam siguran da ćemo manje više u istoj konstelaciji odnosa uspjeti to da ponovimo u ovom periodu 2000 sada već 15. 2018. godina i da će Dom naroda biti i dalje prepoznati po svemu tome. Vjerujem da ćemo kao zajednički tim na čelu ovog važnog doma, važne institucije u Bosni i Hercegovini jako dobro sarađivati. Danas smo dakle završili konstituisanje zakonodavnih organa u Bosni i Hercegovini nakon općih izbora prošle godine. Pred nama su imenovanja vlade federacije, vlada kantona i vijeća ministara. Ja se iskreno nadam da ćemo mi kao jedan dio parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine dati svoj značajan doprinos u onome što je pred nama, to je posao prije svega na reformama, posao na putu ka Evropskoj uniji, ka euroatlantskim integracijama i vjerujem da ćemo današnjim okončanjem ovog posla imati pred sobom sasvim sigurno jedno novo vrijeme i jednu novu šansu. Nadam se da ćemo u ovom 4-godišnjem mandatu napraviti dobar posao, da ćemo raditi konstruktivno posebno na poslovima koji se odnose na eurointegracije, ali jednako tako i drugim važnim pitanjima, istakao je Čolak. Kad je riječ o Domu naroda kao jednom od 2 ravnopravna doma, dakle Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ja očekujem da mi već, dakle, s nedjelje idemo na formiranje, odnosno na izbor ovih povjerenstava, što je vrlo važno, to trebamo prvo napraviti, ali odmah potom da praktično napravimo jednu analizu svega onoga što je već dostavljeno domu, prije svega mislim na zakone, na zakonsku legislativu, ali i neke druge materijale i da počnemo raditi. Naravno, sad je prioritetna sva pitanja iz europskih integracija. Jeste, međutim, niz je tu drugih pitanja od izbornog zakonodavstva, na kraju i ustava. Tako da, evo, posla će biti, vjerujte, i previše. Mnogo je kočnica bilo pri samom konstituiranju Doma naroda. Da li su moguće i dalje te kočnice upravo u ovome što ste sada govorili? A vidjet ćemo, naravno, da bi nama svima bilo, meni osobno, a cijenim i kolegama koji su danas izabrani, jednako tako da ne bude tih kočnica. Ja sam danas poželio i nadam se da će konstruktivna atmosfera vladati u ovom domu, da ćemo smoći snage jednostavno rješavati ova krupna pitanja koja se nalaze pred Bosnom i Hercegovinom i evo, želim vjerovati da će tako biti. U sudu Bosne i Hercegovine danas je Mladenu Ždrali, koji se tereti za trostruko ubistvo iz 2005. godine u sarajevskom naselju Vraca i za izazivanje opće opasnosti, izrečena prvostepena presuda kojom je oslobođen optužbi. SIPA je uhapsila Ždrala u februaru 2013. godine u akciji Lutka. U optužnici se navodi i da je Ždrale kao saizvršilac iz organizirane zasjede i u dogovoru sa drugim osobama ubio više osoba i pritome ugrozio sigurnost drugih ljudi, što je za sobom povuklo i štetne posljedice za Bosnu i Hercegovinu zbog narušavanja njenog ugleda u međunarodnoj zajednici. Tužilac Dubravko Čampara nije uspio dokazati ni jednu od tačaka kojima se Ždrale dovodi u vezu sa trostrukom likvidacijom. Ždralin advokat Kerim Čelik je tokom iznošenja svojih završnih riječi te ulaganjem dokaza odbrane u potpunosti uspio dokazati nevinost svog Ždrale. Optužnica ga je teretila za ubistvo bračnog para Todorović, kao i za trostruko ubistvo na Vracama. Većina bosansko-hercegovačkih građana misli da je ovo najveći problem, kako ubaciti glasački listić. Međutim, problem leži upravo tamo gdje bi trebao biti riješen, u Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine i izbornom zakonu. Od 2001. godine izborni zakon je promijenjen čak 17 puta i nikada nije doveden do savršenstva, koliko je zapravo to moguće u već kompliciranoj Bosni i Hercegovini. Nakon svojih preko 17 izmjena i dopuna, on je na neki način postao kočnica da se izbori održe i učinkovitije, brže i urednije. Kompliciranost načina glasanja i brojanja glasova, dužina prebrojavanja i način brojanja, pa čak i sistem prebacivanja listića do centra za brojanje, otvara mogućnost za razne nepravilnosti. Taj problem vuče i ostale probleme, kao recimo problem demokratizacije države, ali i kasniju implementaciju izbornih rezultata, što u konačnici rezultira blokiranjem ili pokušajima blokiranja vlasti na svim nivoima. Jer ako vama u Ustavu stoji određen rok za uspostavu, na primjer, kantonalne skupštine 10 dana nakon objave rezultata izbora, pa ne znam, 20 entitetske, pa 30 ukupno državni nivo, onda se postavlja, a ovi ne urade to uzmo za 120 dana, za 4 mjeseca ili 6 mjeseci, onda se postavlja pitanje u stvari tog političkog voluntarizma, odnosno vladavine prava. Šta znači naša politička elita, izabrana elita koja je dobila legitimitet na izborima, šta u stvari želi? Želi da pokaže da su oni apsolutni vladari svega postojećeg, i da uopće za njih ne važi ni ustav, ni zakon. Dakle, na formiranje vlasti se čeka i po skoro 6 mjeseci, iako je po Ustavu Bosne i Hercegovine predviđeno do mjesec dana. Iako se zanemare te činjenice, ne može se zanemariti da se domovi naroda formiraju iz nižih nivoa zakonodavne vlasti, odnosno sa kantona na federalni nivo, mada je i dalje u prvom planu priča o manjku Srba u domovima. Po izbornom zakonu Malijeva imamo možda najočitija, koja je da nema popunjen klub Srba, onako kako bi svi željeli da bude 17 izaslanika u klubu Srba, i naravno taj problem treba rešavati kao i druge probleme. Znači, mi nismo već nekoliko, ne znam, izbornih ciklusa, nismo prilagođavali broj stanovnika, nismo imali popisa prema izbornim jedinicama koliko izaslanika ide iz koje županije. Već tradicionalno na prvo mjesto nakon izbora stavlja se famozno formiranje vlasti, koalicije, raspodjela mjesta, ali malo ko se zna i želi pozabaviti pitanjem lošeg zakonskog i čak ustavnog okvira. I jedno i drugo jeste tako reći nametnuto Dejtonskim sporazumom, ali 20 godina beznađa je previše čak i za naše pasivne političare. Najbolje rješenje za Bosnu i Hercegovinu je donošenje potpuno novog izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koji će eliminisati zacementirano stanje koje traje već 20 godina. I izbornog zakona gdje kantoni, gdje entiteti neće biti čvrsto uporište političkim partijama na osnovu kojih će oni u okviru tog zacementiranog stanja imati i dalje mogućnost da manipulišu tim zakonom. Dakle, ispratili smo 10-ak izbora u 20 godina, na iste probleme nailazimo upravo toliko godina. Svi znaju da se izborni zakon treba mijenjati i to iz temelja, ali svi znaju da se eventualnim novim zakonom ne bi mogle raditi one stvari sa početka priloga, a to su malverzacije. kako lideri kažu, ovo je bio prvi formalni sastanak o formiranju vlasti. Sve dosadašnje špekulacije i priče o dogovorima van institucija padaju u vodu. Ipak ni na ovom sastanku nisu postigli željeni cilj, još uvijek ništa od vlasti. No ovaj put su sigurni da će se ubrzo znati tko je na kojoj funkciji. Posljednji rok im je 11. ožujka. Dogovor oko još jednog ministarstva i oko još jednog zamjeničkog mjesta. To je to. Nećemo, ovdje je riječ samo o vijeću ministara. Dakle, nećemo govoriti, licitirati sa ministarstvima danas. Nećemo izlaziti sa detaljima. Ovdje se ne radi oko toga šta pripada, nema tog ministarstva koje pripada bilo kome. Ovo je stvar dogovora, mi smo iznijeli svoje viđenje, mislim da su nas partneri razumijeli i u tome spremni smo svi zajedno da, ubijeđen sam, napravimo potreban kompromis. Većih prepreka ipak nema, sve je na principu dogovora i nužnog popuštanja. Čini mi se da smo napravili još jedan korak ka približavanju mogućnosti da moguće da vrlo brzo napravimo dogovor oko vijeća ministara i ispostave vlasti. Vjerujem iza toga i na drugim razinama što nam je ostalo, ali sad govorimo isključivo, smo danas razgovarali o vijeću ministara i u najkraćem ne bi špekulirao oko toga šta je ko tražio, ni javno, ni sad ovdje, ni u bilo kakvim naknadnim komentarima. Mislim da smo svi pokazali jedan interes da se napravi dogovor. Rezultat podjele fotelja bi se trebao znati u nedjelju. Mislim da se može doći u nedjelju do dogovora i mislim da bi u ponedjeljak mogli zapravo objaviti da imamo vijeće ministara. Naravno, posao formiranja vlasti nije završen, postoji još ovaj posao oko vlade federacije. Iako konkretnu podjelu vlasti još uvijek ne znaju, tvrde da prepreka preko kojih se ne bi moglo prijeći nema. Slažu se, ovo je posljednja šansa koju nam pruža Europska unija i koja se ne može propustiti. Reći da je i kupovanje vremena ovo sve dok se formira vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine. Evo, imali smo priliku vidjeti šta je bilo sa Domom naroda, 3 sjednice, odgađanje, evo na kraju je to formirano. Da li je opet to pitanje raspodjele fotelja? Ja sam rekla, znate, kad su me pitali obilazeći ovih 300 opština, naših 300, sad preterujem, ali 50-ak opština u BiH, ovo bar što sam obišla, i svugde me isto pitaju, ono, šta vi mislite, hoće li biti sreće? Nisu važne sad političke partije, ja sam rekla, sve će mi opredeliti s kojim ljudima idu naprijed. Ako to, svaka stranka ima kvalitetnih ljudi, isto ko što ima one u kriminogenu strukturu, i to su zapravo najčešći sukobi unutar stranaka. Sad sam manje optimistična i sve sam pesimističnija, zato što vidim da u pozadini, pogotovo stranaka sa dužom tradicijom, sve leži u tome. I nisam mogla da shvatim, zaista, evo recimo kad je u pitanju Demokratska fronta, nisam mogla da shvatim ne to pravljenje koalicije, neko je s nekim morao da koaliciju, nego jednostavno tako odricanje od svega. Ovdje svi govore da su multietnični, ovdje svi govore ili su autentični ili su multietnični. Na kraju se ispostavi da niko nije ni autentičan ni multietničan, nego je foteljičan. E, toga me strah. Vlada se nije odlučila na prodaju tehničkom mandatu, znate. To je regularan posao vlade i federacije i vlada je dala odluku o davanju saglasnosti na plan privatizacije, agencije za privatizaciju. Vi znate da agencija za privatizaciju je dužna svake godine pripremiti plan privatizacije, postoje određeni rokovi i uglavnom sve su to kompanije koje su... Sve su to kompanije koje su u ranijim mandatima, čak neke od ovih kompanija su u planu privatizacije od 2008. godine i do danas se nisu uspjele prodati. Jedina novina od svih ovih koje ste danas nabrojali jeste Vitezit, koji do sad nije bio u planu privatizacije prethodnih, a ovo do sada sve se pokušavalo već više godina neuspješno da se proda. Zašto se čekalo 20 godina ako ništa da se spriječe ovakve stvari? Jer budimo realni, ovo su bile zlatne koke naše privrede, ovo je nešto što je moglo da spasi. Pa ako pogledate sad zašto se čekalo 20 godina, treba postaviti pitanje o njima koji su prije 20 godina donosili, pa i više, načini privatizacije koji su vođeni. Međutim, vidjeli ste da uglavnom se radi, uglavnom ne sve, ali uglavnom se radi o firmama koje danas generiraju gubitak i mislim da je vrijeme da, ne sad, vrijeme je bilo prije 10 godina da se period tranzicije vlasništva završi. Naša zemlja još kao članica SFRJ prije nekih više od 30 godina, odnosno 27-8 godina je krenula u proces tranzicije vlasništva i evo do danas taj proces tranzicije i sve zemlje koje nisu završile proces tranzicije vlasništva danas su u problemima, jedna od tih zemalja je Bosna i Hercegovina. Pa dobro, pazite, takva mi je pozicija i sada da opet tako svjetla javnosti i dalje nekako uperena na mene. To je nešto što moraš prihvatiti kao dio posla kojim se odlučio da se baviš. Dakle, i dobro i loše što nosi. Ali ne osjećam tako, ponosan sam zaista što sam to bio, to moram reći, ali ne osjećam neku sad nostalgiju. Evo, imam priliku, stalno ulazim u tu zgradu predsjedništva, na neke dogovore, pregovore. I onim ljudima koje znam, koji rade tamo govori, i mene izgleda nikako da se riješite. Ko je u vašem kabinetu? Gospodin Čović. Niste mu neku bubicu ostavili? Ma nisam, ne znam da nisu drugi prije toga, meni i njemu, ko će znati? Ja što se kažu da se tamo snima sve. Ma šta ja znam, ne znam, mogu voditi još računa o tom i... U ovim pregovorima, gospodine Komšiću, ima jedna riječ koju vi izgovarate, koji se ovima diže kosa na glavi, ostalim pregovoračima. Vertikala. Šta to znači, a šta to njima znači? Pa ovako, ja kad kažem, naravno, svjesni svog izbornog rezultata, prvo polazite od toga. Dakle, koliko vam je narod dao povjerenja, toliko otprilike možete manje ili više, šta ja znam koji procenat, na neki način zahtijevati kada govorite o formiranju vlasti. Ali kad kažem vertikala, vidim, morao sam to da objašnjavam nekima od njih šta to znači. Kad kažem, ako nam pripadne jedan resor, dajte, molim vas, pustite nas onda, da možemo donijeti odluke u tom resoru i provoditi te odluke, odnosno da mi odgovaramo za to, i dobro i loše. Onda oni kažu, pa šta to znači, ili to znači sad vi sve tu metete, čistite? Ne, naprotiv, to ne znači to. Svi oni ljudi koji su tu došli u zakonom propisanoj proceduri, izabrani od nadležnog organa, još uvijek su u mandatu, imaju kvalifikaciju da rade taj posao, ostaju, pa naravno da ostaju. Ne možete vi tek tako doći i reći, sad smo mi došli i sklonite se, ulaze novi. Ne ide to tako. Prvo, po zakonu to ne može. Dakle, ti ljudi svi ostaju, ali nas interesuje da samo proces donošenja odluka, evo sad, ako kažem bilo koji resor ispaše da na njega pretendujemo. Pa evo, recimo federalni, energetika. Evo energetika, pa to ne znači sad da ćeš ti mijenjati sve živo. Ako hoćeš direktora elektroprivrede, pa raspiše se konkurs. Raspiše se konkurs, a ko će proći na tom konkursu ovisi o tome kakav je kandidat, a ne o tome je li on član DF-a, nije DF-a. Čović prije 2 sedmice kaže iz te iste fotelje upravo suprotno. Za 7-20 dana HTR onet smjenjujemo i Telekom, upravo tim riječima. To ne može tako, pazite, imate samo jedan problem, pod navodnicima mali, imate zakon, ne možete raditi mimo zakona. Kako ćete smijeniti čovjeka ako je u mandatu, izabran u zakonom propisanoj proceduri od organa koji je za to... Smijenit će, gospodine Komšiću, zato što to rade 25 godina. A znate šta onda ide? Znate šta onda ide? Šta? Onda vam idu tužbe na sud. Sudovi redovno... Pa i tužili su, evo, koje... Kreso, Elektroprivreda i tako. A morate poštovati odluku suda. I znate šta vam se onda još desi? Prvo morate isplatiti sve ono što ste mu ukinuli, morate mu obračunati zatezne kamate na to, pa vas dođe skuplja pita od tepsi. Ali briga njih za to. A ne može tako. To su stare navike, gospodine. Ali nećemo tako nigdje stići. Ali ovdje je problem. Dakle, sada je ta nedelja toliko, to prekosta, toliko bitno? Po meni je nedelja, ne dan kad je otišao Hase, jel? Nego nedelja će po nama, i što se DF-a tiče, biti dan kada je Bosna i Hercegovina dobila vijeće ministra. Ja tako? Da, tako. Što se nas tiče. To mora da bude ili već dogovoreno pa će biti u nedelju? Ne, to mora da bude što se nas tiče. Sve ćemo učiniti da se to desi. Dakle, nemojte, nećemo mi dopustiti, TEF neće dopustiti da jedna stolica, 2 stolice, 3 stolice ministarske i zamjeničke budu prepreka da ova zemlja diše i da radi. Znači to vaše povlačenje u smislu? Ne znači povlačenje, nego samo kažem nije vrijedno. Razumijete? Ja znam da je ovo možda čudno i nešto novo što ja govorim u politici Bosne i Hercegovine, ali nije vrijedno, sujeta nije vrijedna, glad za poziciju, ministarska fotelja nije vrijedna toga. nije vrijedna toga da ova zemlja se pati, guši, koprca, stalno u nekim nevoljama, u svađama, stalno neke tenzije. Dakle, što se nas tiče, bit će tako. Za druge ja ne mogu da garantim. Mogu li da iskoriste tu vašu, kako bih rekao, političku brigu za državu? Pa kažu, aha, on evo popušta, dobro je, super, imam 2-3 fotelje više i odmah pravi, ono, kako rekao, matematiku i... A eto im, mislim, šta to znači? Pa bitnije, pa se nade, bitnije je da ova država ima vijeće ministara. No, hoće li neko iz DF-a biti ministar ili neće biti ministar? A njima je bitnije, bukvalno njima, kad kažem ljudima iz vlasti koji su decenijama u vlasti, njima je bitnije upravo to, fotelje. A dobro, ali to je njihov problem, ja neću da se vodim njihovom logikom, ja neću da me uvuku u način razmišljanja koje oni imaju. Ja neću da funkcionišem tako. Ja mislim da drugačije stvari treba u ovoj zemlji reda. Ja poštujem svačiji izborni rezultat, dakle, kapa dole, narod odabrao. Narod rekao, ovaj. Jeste, ali od vas zavisno. Ja poštujem to. Tresu su oni kao agadirima. Kako bi rekao, vaših povremenih, ali ipak redovnih ljutnji. Vi se naljuteo. Nisu to ljutnje. Kako je to tumačite? Nego mislim, pa pazite, svi mi sve više znamo, bar mi koji smo u tome se krećemo. Znate, nema potrebe takve folove prodavati. I kad znaš da to ne može. Čemu to dizanje tenzija, vještačko dizanje tenzija, kad znaš da to nije realno? Što to raditi? Ja ne mogu sebi da dođem što mi to radimo. I ne mogu da dođem, na primjer, i to sam rekao nekim od ovih ljudi s kojima smo razgovarali, pa dajte ljudi, prije 2,5 mjeseca smo mogli imati vijeće ministara i mandatara prije Nove godine. Zašto nismo imali? A zato stani, popusti, moramo biti senzibilni prema HDZ-u. Dobro, u redu, ako ste se vas trojica tako dogovorili da budete senzibilni prema HDZ-u, eto da pokažem i ja razumijevanje. I onda opet dođeš, sad dođeš u poziciju u kojoj si mogao biti u decembru. Pa zar nije to apsurdno? Sad si došao u poziciju, mogao si u decembru biti tu. Što si gubio vrijeme? Ali dobro, mi trojica su sjeli to govorili sve kao, dobro, mi ćemo to fino, polako se, u redu. Ovih dana se odiže prašina i oko toga mi zaista jedva čekamo da dođe nova vlada koja je produkt koalicije ostvarene nakon izbora 2014. godine i pobjede SDA, HDZ-a i DF-a. Bez obzira na to što se čeka, Vlada mora raditi u punom kapacitetu i radi kao vlada u skladu sa Ustavom zakonom do dolaska nove. To baš u punom kapacitetu zbunjuje mnoge, jer ljudi očekuju kao ono, odlaze, pa eto, čekaju da dođu novi. Međutim, onda u takvom čekanju bude šokantan taj upravo puni kapacitet kao odluka, kad je juče prekriče, da se prodaju one firme koje su nekada bile državne, u kojima je ostalo nešto državnog udjela. Sama prva informacija da država prodaje državne firme nije bila tačna sama po sebi, jer tu država ima koliko udjela? Pa dakle, prvo nije tačno uopšte informacija da država prodaje te firme. Već kako to? Dakle, da se vratite samo godinu dana unazad, vjerovatno ste u vijestima, samo što tad to nije pravilo nikakav spektakl, imali istu informaciju da je vlada razmatrala plan i program rada Agencije za privatizaciju, odobrila nekakav plan, u kome su iste te firme bile i prošle godine. Čak u toku prošle godine, na osnovu tog plana, vlada je razmatrala neke konkretne odluke, pa donijela odluke o prodaji, bilo o maloj privatizaciji, bilo o prodaji pojedinih firmi. Dakle, ovdje se uopšte ne radi o tome da je vlada donijela odluku o prodaji tih firmi, već je odobrila plan programa i rada Agencije za privatizaciju, kako bi se u slučaju da se pojavi neko ko je zainteresovan za kupovinu udjela vlade u tim firmama, mogla otvoriti postupak, razgovarati, još 3-4 interakcije napraviti prije nego što se donese konačna odluka, a konačnu odluku o prodaji tih firmi će donositi vlada u svakom konkretnom slučaju.